Dok gradonačelnik Tomašević obmanjuje građane kako će uvesti red u zagrebačko parkiranje i dok pokušava održati na funkciji direktora ZG Parkinga SDP-ovog uhljeba Dinka Hermana, koji je s bivšim pročelnikom Bilićem neovlašteno dijelio privilegirane parkirne karte i tako napravio štetu od 100.000 eura, u Zagrebu vlada opći parkirni kaos, a građani su žrtve kojima apsolutno nitko ne želi pomoći. Građani iz centra su nas kontaktirali o kaosu koji vlada na Marulićevom trgu, gdje se ilegalno, ali besplatno, parkira očigledno pola Zagreba. Kamerom smo kroz više dana zabilježili trajni i postojani kaos kojem se može, ali ne želi stati na kraj. Građani su kontaktirali nadležno prometno redarstvo koje nije napravilo apsolutno ništa, iako su dobro plaćeni samo i jedino za takve probleme. U međuvremenu su građani izloženi stresu i teroru, danju i noću. Ni od policije nema nikakve koristi. Na naše brojne ukaze o prometnim prekršiteljima u Zagrebu, policija nas je otkantala i uputila na prometno redarstvo, te pisano obavijestila da će ubuduće naše takve mailove smatrati bespredmetnima. Toliko o sigurnosti i povjerenju. A što radi prometno redarstvo? Kuha kobasice i pije alkohol na radnom mjestu za vrijeme dužnosti. No to ne treba čuditi nikoga, jer opće je poznato da prometno i komunalno redarstvo vodi Željko Renić, inače Bandićev uhljeb kojeg je prigrlio gradonačelnik Tomašević, a koji jednostavno nije dorastao tom zadatku, kao što to uobičajeno niti jedan drugi uhljeb nije. Početkom prošle godine razotkrili smo pad sustava zbog toga što Renić nije na vrijeme organizirao programiranje s kuna na euro, pa tako redarstvo nije moglo ni službeno raditi gotovo 2 mjeseca, što je prouzročilo golemu financijsku štetu za Zagreb. Drug Tomašević je zastupnicima u skupštini obećao da će otkriti i sankcionirati krivca, da on nema toleranciju za nered i nemar, no ispao je još jednom potpuni lažljivac i opsjenar jer nije napravio apsolutno ništa. A u prometnom redarstvu su poznate fešte i nerad još od ere Bandića, a drug Tomašević, koji ispada i lažni antifašist, nije do dana današnjeg sankcionirao tamošnje ustašofile koji su za radnog vremena organizirali nastranu feštu bogatu alkoholom i ustaškim budnicama. Na poslu sad, to imam. Čujemo se kasnije. Pa gdje nam naučio dolaziti? Hvala,